vijestima iz kulture pogledajte. U Dubrovniku Šekspir na engleskom jeziku. Šibenik u znaku Međunarodnog dječjeg festivala. Treće izdanje X festivala u Splitu. Pučke međumurske pjesme na etno albumu. William Shakespeare i Lovrinac još se jednom pokazalo čaroban je spoj. Ovaj put riječ je o snu ljetne noći na engleskom jeziku, premijeri novog dubrovačkog kazališnog festivala Midsummer scene. Ovo je bilo prekrasno iskustvo, sjajna prilika za 450. godišnjicu Šekspirova rođenja. Ovaj prostor izaziva, ali i pruža prekrasne mogućnosti. Bilo je fantastično, uopće nije bilo teško. Divno je doći ovamo. Ova klasična interpretacija teksta s modernim scenskim intervencijama ujedinila je englesko-hrvatsku glumačku postavu. Zaista mi je čast biti dio ovog tima i pogotovo zato što je ovo moj prvi Shakespeare na engleskom. Tako da, onako, jako puno podrške od cijelog tima, cijele ekipe. Dubrovnik je najljepši grad, fantastičan, prekrasan, a ova tvrđava, nikad nisam glumio na sličnom mjestu, zadivljujuće. Jedva sam dočekao da postavimo predstavu, zaista mnogo pruža, kad pogledate te zidove i snagu cijelog mjesta, tako je slikovito. Producent ovog projekta je Filip Krenus, hrvatski glumac s londonskom adresom. Za sljedeće godine festivala najavljuje još engleskih klasika, ali i glazbeni program. Midsummer Scene mislimo nastaviti dugi niz godina, samo trebamo sad organizirati program. Izvedbe Šekspirove komedije San ljetne noći uveseljavat će Dubrovčane, ali ponajprije njihove goste, do 28. lipnja.